Da je Bosna ođene tadio, Mostar grad bi džene bašća bio, Sarajevo dženevska kapija, Banja Luka dženevska. Razreda. Pohađam mektev od svoje 7. godine. Volim biti muezin, u mektev idem zato što volim da naučim o vjeri, da znam šta treba raditi i šta ne treba. Evo, ezani, muezini, džume, teravije, salavati. Sve to radim iz moje volje, zato što želim. Ja se zovem Novoć Majlj. Pohađam 7. razred osnovne škole Maglaj. Imam 13 godina i od svoje 7. godine idem u mekteb. Zahvaljujem se našem Aydin Efendi što nas je naučio da muezinimo i ezanimo. Jer danas imamo mnogo, jeli, nas, mlađih, koji muezinimo džume, teravije i tako ostale namaze, a također te namaze i ezanimo. I želio mu da se zahvalim što nam je to omogućio. Također, Aydin Efendija nam je pripremio zajednički dječji iftar na koji smo bili, jeli, sva djeca pozvani. Bilo nam jako lijepo na iftaru i tako, lijepo nam je u mektebu. I koliko dugo već ti muezziniš? Ja muezzinim otprilike jednu godinu već i jako sam ponosan na sebe jer sam postao muezzinim. Kakav je bio osjećaj kad si prvi put muezzinio? Pa prvi put kad sam muezzinio bio je osjećaj, da kažem tako, nevjerovatan, jer to je nešto novo za mene bilo i bilo mi jako lijepo. Ja se zovem Kujedinović Vedad. Pohađam 6. razred osnovnih školi Maglaj. Dolazim iz Olišnjaka, postao sam muezzin prilike godinu dana. Kako se osjećaš kad kažeš sam sebi muezzin? Kakav je osjećaj? Ponosan, lijepo, kako bi rekao.
Koliko dugo si već ovdje u Mektebu Ulišnjaku? Možda godinu i pol. A zašto dolaziš u Mektebu? Zato što mi je lijepo, uvijek svaki dan Mekteba naučim nešto novo. Ja se zovem Mustafa Hasanić. Idem u peti razred, imam 10 godina. Ja idem u Mejtef od 7. godine i volim da idem u Mejtef. U Mejtefu naučim nekad ilahiju, nekad suru, nekad arapsko slovo. Ja se zovem Vedat Bilić. Pohađam osnovnu školu Magla i idem u 7. razred. Imam 12 godina, sa 6 godina sam krenuo u Mektev. Mujezin im već je 4 godine, a u Kur'an sam krenuo sa 8 godina. Ja se zovem Tarik Zedić. Imam 9 godina, idem u 4. razred, dolazim iz Olišnja. Što je u stvari posao jednog mujezina? Posao jednog mujezina je da dolazi na namaze i mujezini. I da ezan i posti i... A kako se ti osjećao prvi put kad si ezanio? Pa bilo me strah, plakao sam i dok se nisam navikao. Ali da ne bi bilo tog straha, pobrine se Efendija, u ovom slučaju u tvom džematu, Efendija Ajdin Mehmedović, je li tako? Zašto dolaziš u Mektebi u džamiju? Pa da naučim nešto novo. Da naučim suru, ilahiju, jedno kur'ansko slovo. Kako se osjećaš ko mali mujezin? Pa osjećam se lijepo, divno mi je kad mujezinim, teravije, džume, i ovako obično, mujezinjenje, zanjenje i salavate. Kad mujezinim na teraviji, meni je lijepo zato što onaj, kad nešto pogriješim ili nešto pogriješi meni, naš efendija kaže to i onda ja to ispravim, bude ljepše i bolje. A šta ti kažu tvoje komšije, rodbina, roditelji, kad te čuju? Kažu svaka čast, bravo, i nastavim mujeziniti, mi ti dajemo inspiraciju i nastavim. U Mektebu nam je prelijepo, tu je i naš efendija koji nas postiče. Ja sam mujezin sa Gračnog brijega, ali prisustvujem u ovom džematu. I imamo mnoga druženja koja efendija organizira i hvala mu na tome. Imali smo i dječji mevlud koji je se održao i hvala efendiji na svemu. Presretan sam što idem u Mekteb i za Ramazan mi je lijepo i sve. U Mekteb vidim da mnogo toga naučim, neku suru i eto, puno toga. Ilahije, sure nekad, recitacije, hadise. Koju ilahiju onako posebno voliš? Da je Bosna od dženeta dio. To mi je najveći ponos. Što idem u Mektebi učim ovako sure i što kao učim salavate i mujezinim. Volio bi ja jednog dana da postanem hođa. Kakav je hođa u Ulišnjaku? To mogu reći da je on najbolji hođa. On nas je vodio u šehr, u dvoranu, napravio je dječji iftar, imali smo iftar za odrasle, smo svi bili pozvani. I eto, fin je nam. Pametan. Brižan, kaže. A pomaže ti i sada? Sad, uvijek je pomagao. I uvijek će. I pružio ti priliku? Pružio mi priliku da postanem mujezin, da salavatim, da ezanim. Meni se ne može da volim, to sam naš hođa, može zato što nas ja naučio. Mete volim ići jer želim da naučim nove stvari o svojoj religiji. Ovoj najbolji mjesec je Ramazan, u njega vjerujem. Što je u stvari posao jednog mujezina?
Posao jednog jezina je da dolazi na namaze i mujezini i da ezani. A kako se ti osjećao prvi put kad si ezanio? Pa bilo me strah, plakao sam dok se nisam navikao. Kur'ane kad čitamo, družimo se, imamo, evo, hođa nam je, efendija nam je pripremio ovaj dječji iftar i zajednički iftar gdje se družimo i ja sam njemu za to zahvalan, za to. I kako je bilo na tom dječjem iftaru? Pa dobro. Šta ste jeli? Pa bilo je mesa, roštilja, sokova i tako dalje. Uspiješ li u tome da ne propustiš ni jedan namaz? Uspijem. Trudim se u tome i... Kako stigneš od škole, od obaveza? Pa stignem tako što kad završim ovo, što se sad ovaj sad pomjerio, sad stignem pa mogu stići na podne i na ostale namaze. E sad za one koji ne znaju, Gračin brijeg nije baš tako blizu džamiji u kojoj se mi sada nalazimo. Pa dolazim sa mamom tu na mnoge namaze jer i ona tu ima kabelu i eto, tako dolazim. A koliko ti otprilike treba vremena od tvoje kuće do džamije, odnosno od džamije do kuće? Oko pola sata. Ali ti si uporan, ti ne odustaješ. Da. I ponosan sam na tome što sam u jezik. I to je prelijepo. Zašto voliš doći u Mektebi u svoju džamiju? Pa da bih nešto naučio, da bih se družio s drugima i eto. Euzu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika manhar. Inna shani'aka huwal abtar. Ta lijepa priča koja svoje vremeno dolazi iz ulična tela i u ovom Ramazanu je posebno draga i lijepa. A naravno razlog tome jesu naši mujezini, njih šest, koji mujezine teravije, koji mujezine džume namaze, koji svojim umiljativnim dječjim glasovima najavljuju vrijeme iftara. I to je jedna posebna draž Ramazana, prvenstveno za mene, kao njihovog vođu, kao njihovog imama, kao njihovog učitelja. I naravno, ka tim ciljevima trebali bi svi težiti da toj djeci ponudimo, kažemo šta je to, prezentujemo šta to predstavlja Ramazan, a pored tih, naravno, aktivnosti koje djeca obavljaju, ja im naravno dajem prvenstveno određene stimulacije. Imamo u našoj džami slatko čoše, gdje oni svaku veći posjete ravi imaju priliku da izaberu svoj ukus i svoje slatkiše. Zatim imamo i realizovan dječji iftar. Po prvi puta ja ću reći da je realizovan u džamatu Ulišnjak, gdje to njima predstavlja nešto veliko, što bi ja imao običaj kaza poput planine. Izbilja je to veliko i za nas i ja molim Allaha Dželešanu da na tom putu, ako Bog da, i ustrajemo, ne samo ovog Ramazana, već i narednog. Ono što bih samo želio još spomenuti jeste da ne tako davne 2009. godine, baš na ovom istom mjestu sam bio ja softa kao učenik medrese i kada sam došao kao imam ovdje u ovaj džemat, jel, Ulišnjak i ovaj podžemat stajište, ja sam to njima i rekao i kazao da jedna od ljepših praksi koju sam ja imao u svome školovanju, pa i nakon i poslije toga, je bila upravo praksa ovdje. Jer njihova širokogrudnost, njihova ta nježnost, njihova ta, da kažem, ramazanska blagodat koju oni mogu ponuditi, što bi rekli mi narodski, seoski, naravno da su i mene nakon te praksi, evo sada kao i mama, dočekali na zaista jedan lijep i adekvatan način, na lijep, jedan primjeren način. I ja vjerujem, ako Bog da će ta saradnja i trajati, i da ću ja, ako Bog da, ono, dati o sebe što mogu ovom džematu, kako bi, ja običaj vam kazati, podigli se na jedan viši stepen, kako u vjerskom, tako i u ostalim segmentima društva. Cijela Bosna, cijela.